Croatian Perspective provides television programs that encourage, edify, educate, and inform. Ja sam Fray Jozo Grbaš, svećenik Franjevac koji živi i radi u Chicagu već dosta godina i to među hrvatskim iseljenicima ponajviše, ali svakako taj život uključuje i svakog čovjeka, svaku osobu koji dolaze i prolaze kroz naše živote. Biti misionar upravo znači susretati i živjeti s ljudima, razumjeti njihove živote, susresti njihove potrebe, jednostavno biti tu dio njihovoga života. Mislim da je to karizma i nas Franjevaca, a općenito bi trebalo biti karizma svećenika općenito, gdje god jesmo i kamo god pošli po svijetu. Evo, ja sam, ne znam, igram slučaja ili previdnošću Božjom u Chicagu. Pa sjećanje je važno u životu svake osobe, svakoga čovjeka. Mislim da čovjek je konstruiran tako da ima dar memorije, dar sjećanja, da se može osvrnuti na događaje iza sebe, na ljude iza sebe, da može nešto analizirati, doživjeti, vidjeti, zapisati, reći, prenijeti. Sve ono što se nama događa, što se događa ljudima oko nas. Sjećanje je bitni dio dakle, čovjeka u njegovoj duhovnoj dimenziji i opće ljudskoj dimenziji. Jedan hrvatski književnik Ivo Andrić je zapisao jednom zgodom da ono što nije zapisano nije se ni dogodilo. Prema tome ta sjećanja je vrijedno zabilježiti, zapisati. Bilo to televizijskom kamerom, bilo to rukom ili olovkom, bilo na koji način zabilježiti da ta sjećanja ostaju u životima ljudi, u generacijama koja dolaze iza nas. Tako da mislim da je to i kršćanska dimenzija u tome. Jedan kršćanski teolog jednom zgodom rekao kako je kršćansko sjećanje, na primjer, opasno sjećanje na Isusa Krista. To znači kada se čovjek sjeća jedne osobe, jednog događaja, on je nužno ponukan nešto u životu činiti, nešto raditi, nešto stvarati. Iz toga proizilazi da čovjek to aktivno sjećanje prenosi u svoj život kako bi ga mogao podijeliti s ljudima oko sebe. Mi ovdje koji smo u dijaspori na poseban način, mislim da imamo taj osjećaj zabilježiti nešto što nam se događalo, što se događalo ljudima oko nas, jer živimo u vremenu brzih komunikacija, velikih informacija, čestih informacija i čini mi se što ih više imamo i često smo s njima i u njima, da to prije zaboravljamo. Dakle, imamo puno informacija, imamo puno komunikacija, tehnologija je otišla daleko, ali u isto vrijeme to postaje dvosjekli mač kada možemo i brzo zaboravljati. I čini mi se da smo mi generacija ljudi koja doista brzo zaboravlja. Bilo da je to u odnosu na domovinu, na Domovinski rat, u odnosu na iseljenu Hrvatsku, u odnosu na život čovjeka općenito danas
da čovjek u toj masi informacija u kojoj se nalazi svakodnevno ima i masovno zaboravljanje. I zato vjerujem da je to važno zabilježiti. Posebice događaje zajednice, događaje jedne župe, jedne obitelji, jedne grupe, jednoga kluba, jednoga društva, jednoga pokreta ili pak događaje pojedinaca. Zato mislim da to zabilježavanje pismom ili kamerom, tekstom je izuzetno važno jer sve te događaje i ljude nekako pokušavamo istrgnuti iz povijesti zaborava. A meni se ponekad čini da posebice među Hrvatima taj zaborav je izuzetno dubok, izuzetno je velik, da ljudi sve češće i sve brže zaboravljaju što im se kao narodu ili kao pojedincima dogodilo prije godinu ili prije 10 ili 20 ili 50 ili više godina. Zato ono što je zabilježeno vjerujem da trajno ostaje i da se tome treba posvetiti vremena. Bilo je da je to televizijska zabilješka, bilo da je to tekst, knjiga, dopis ili nešto treće. Zato mislim da je zaista važno, vraćajući se tome sjećanju, događajima i ljudima, zabilježiti to. Ja sam često ljudima u Chicagu govorio koji su proživjeli određene događaje, proživjeli su jedan teški život odlaska iz Hrvatske ili dolaska u Sjedinjene Američke Države. Imali su život mučan i težak. Često sam ih na osobnoj razini molio da to svojoj djeci ispričaju detalje, da zabilježe negdje, da napišu tekst ili da djecu zamole da pišu dok oni pričaju. Jer mislim da je moć priče izuzetno velika u svakom vremenu. Davno još od Krista za nas kršćane, od novozavjetnih spisa koje čitamo svake nedjelje do naših dana. Važno je svoju priču nekome ispričati, jer ako je nikome ne ispričamo, ona je nikada nije postojala. I zato je važno, ja mislim, taj životni događaj, životna iskustva, životne susrete, posebno one patničke i mučne, negdje zabilježiti. Zato ja mislim kroz ova sjećanja, dok mi to radimo ovdje u Chicagu, pokušavamo se sjetiti događaja i ljudi iz naše zajednice koji su ostavili svoje pečate, ostavili su svoje tragove, posvetili su svoje živote određenim događajima, određenim pokretima. Mislim da je to zaista važno zabilježiti, da ne bismo zaboravili. Meni se i kao svećeniku događa koji susrećem tisuće i tisuće ljudi često, da mi se često može dogoditi da sam zaboravio ime osobe ili gdje sam tu osobu susreo. Mislim da je to tako u našim životima općenito. Zato je bilježiti jako važno.